Dobar dan i dobrodošli na predavanje u kojem tumačim moje viđenje možda najpoznatijeg psihološkog problema danas. Na granični poremećaj ili borderline ja gledam iz perspektive takozvane fenomenološko-egzistencijalističke psihoterapije. Ovdje borderline nije nikakav poremećaj, nije nikakva bolest, već skupina simptoma neugodnih doživljaja i iskustava koji uvijek prate raspad, fragmentaciju osobnosti. Reći za nekoga da je borderline ne samo da nije točno, već ukazuje na nepoznavanje ljudske psihe. Ja se ovdje pitam sljedeće. Kako se gradi i održava osobnost? Postoji li pravi i lažni identitet? Koji su uzroci krize identiteta? Na početku par riječi o pravoj i lažnoj osobnosti. Čovjek sebe može odrediti kao simbol u svijetu drugih simbola, kao sliku u svijetu drugih slika. Na toj se razini on poistovjećuje s time kako izgleda u očima drugih ljudi. On postaje to što drugi u njemu vide. Njegovo je sebstvo tada svedeno na sliku, na simbol, na ponašanje. Vjerujem kako je to lažni identitet. S druge strane, čovjek se može odrediti putem vlastitih osjećaja i doživljaja. On se tada poistovjećuje sa osjećajima koje u njemu pokreću drugi ljudi i svijet. Njegovo sebstvo tada nije simbol za druge, već je ispunjeno vlastitim željama, ambicijama, inicijativom i voljom. Za mene je to prava osobnost. Problem identiteta nije ništa novo. Naš renesansni književnik Marin Držić one prve ili ljude slike zove ljudi nahvao, ljudi kojih nema. One druge zove ljudi nazbilj, pravi ljudi. Pitam se što je s onima koji se ne mogu pronaći ni u prvoj ni u drugoj grupi. S onima koji se ne drže za svijet mrtvih simbola i slika, ali ne pripadaju ni svijetu živih ljudi. Kako ja to vidim, ti treći obitavaju u rascjepu, u pukotini između dva svijeta, između svijeta imaginarnog i svijeta realnog. Kako se nemaju za što uhvatiti, kako nemaju oslonca, njihovo je stanje izrazito neugodno, veoma bolno. Možemo zamisliti kako je teško živjeti uvijek na korak od raspada, od fragmentacije. Tu treću razinu bivanja, treću razinu organizacije, koja zapravo i nije organizacija, ja vidim kao uzrok tog problema kojeg zovu granični poremećaj ili borderline. Nekoliko riječi o graničnom poremećaju i teoriji kaosa. Zašto je osobnost jednom u stanju stabilnosti, reda, a drugi puta u stanju nereda, kaosa? Tumači nam i teorija kaosa. Teorija kaosa su one lijepe slike koje nazivamo fraktalna geometrija, u kojima otkrivamo simetriju, ritam, nešto organsko, možda život. Svaki sustav, govori teorija kaosa, može biti u stanju reda ili nereda. Dijelovi, fragmenti sustava povezuju se u smislenu cjelinu organizacijom oko svog središta, oko jezgre sustava. Tu jezgru sustava u teoriji kaosa nazivamo atraktorom. Sustav može imati nekoliko atraktora, odnosno može se povezati u nekoliko različitih stabilnih cjelina. Kolebanje sustava između dva atraktora, između dva različita načina povezivanja i organizacije, naziva se bifurkacija. Sustav koji se koleba između dva atraktora, sistem koji još nije zauzeo stabilno stanje, nalazi se u stanju kaosa. U psihologiji osobnosti, kojom se bavimo ovdje, elementi, dijelovi od kojih se strukturira sebstvo, naša su iskustva, doživlja i percepcije. Pitam se, što je središte oko kojeg se ti elementi sustava organiziraju ili koji je taj atraktor što drži osobu na okupu? Naime, iako čovjek može sve što hoće,
ipak ne može držati sebe, odnosno elemente svog sustava, svoja iskustva i percepcije na okupu. Odnosno, ne može učiniti sebe cjelinom. To za njega treba učiniti netko drugi, netko izvan njega samog. Tako se u psihologiji sebstva spomenuti atraktor, odnosno jezgra oko koje se organizira osobnost, naziva objekt sebstva ili self-objekt. Psihoanalitičar Heinz Kohut, otac psihologije osobnosti, razlikuje dvije vrste objekata sebstva. Arhaične objekte sebstva i zrele objekte sebstva. Takozvani arhaični self-objekti organiziraju sebstvo u obliku slike ili simbola. Ovi drugi, zreli self-objekti, organiziraju osobnost oko iskustva, odnosno osjećaja i afekata, koji povezani u cjelinu čine ono što zovemo doživljaj ljudskog tijela. Po tome čovjek može biti cjelovita slika, simbol, a može biti i cjelovito tijelo. Poznati psihoanalitičar Donald Winnicott ovo ono prvo zove lažnom osobnosti, a ovo je drugo prava ili autentična osobnost. U svakom slučaju najvažnije je zadržati cjelovitost na bilo kojoj razini. Stanje kaosa, raspada, fragmentacije nije prihvatljivo. Stanje kolebanja između dvije razine stabilnosti, između dvije vrste objekata sebstva, odnosno takozvana bifurkacija. To stanje kaosa jest borderline. Kako psihoanaliza naziva ta dva stabilna stanja organizacije iskustva? Kako zovemo ljude nahvao i ljude nazbilj? Psihoanaliza koristi pojmove psihoza i neuroza. Nekoliko riječi o psihozi. Psihoza je doživljaj sebe kao simbola, kao slike posve udaljen od svakog tjelesnog doživljaja, osjećaja ili afekta. Kada psihoza potraje kroz duže vrijeme, obično je nazivaju šizofrenija. U stanju potpune psihoze osoba ne posjeduje vlastito tijelo, niti osjećaje koji kroz tijelo dolaze u svijest. Njen je odnos sa svijetom određen time što drugi u njoj vide. Kada smo u psihozi, mi nemamo tijelo, a tada ga iz naše perspektive nemaju ni drugi. Kako nismo ograničeni tijelom, vremenom i prostorom, sebe i druge doživljavamo kao bezgranična, svemoćna bića. Možda duhove ili demone, dobre ili zle. Psihoza je izuzetno stabilna razina organizacije iskustva. Za osobu koja je pronašla svoju veliku istinu, svoju realnost, mala je vjerojatnost da će od svoje istine odustati. Drugim riječima, baš zato što je toliko stabilna, psihoza se veoma teško mijenja, odnosno liječi. Zašto? Stanje stabilnosti ujedno je i stanje sigurnosti. Osoba je toliko sigurna u svoju percepciju svijeta da tu percepciju ne želi i ne može mijenjati. U paranoji, na primjer, osoba je potpuno sigurna da se netko bavi njome, prati je ili je proučava. Ne postoji nikakav način da se dokaže suprotno. Vjerske ekstaze u kojima je osoba sigurna kako joj se obraća viša sila, također su stanja potpune sigurnosti i stabilnosti. Promjena znači potpuni gubitak organizacije osobnosti, pad u stanje posvemašnjeg nereda i kaosa. Atraktor, jezgra sustava u psihozi ili arhaični self-objekt, jest ono što zovu veliki drugi. To je svemoćni, apsolutni simbol moći u čiju se svemoć ne može i ne smije sumnjati. Veliki drugi strukturira se već u prvom satu poslije rođenja, a čine ga u početku majčine grudi, a još više majčine oči. Majčine oči imaju potencijal organizacije dječjeg iskustva u smislenu cjelinu, te im stoga dijete pridaje magična svojstva. Simbol majčinog oka, tog svemoćnog principa organizacije, možemo pronaći u svakoj religiji svijeta. Nekoliko riječi o neurozi.
Možda ćemo se iznenaditi kada saznamo da neuroza nije tako stabilan način organizacije iskustva poput psihoze. Atraktor, objekt sebstva, u neurozi nije više svemoćni i apsolutni veliki drugi, već je samo drugi, dakle običan čovjek. Neuroza se temelji na potiskivanju ljudskih nesavršenosti. Iako u neurozi osoba nije do kraja u realnosti, ipak je neuroza neizmjerno realnija od psihoze. Zašto? Sebstvo se u neurozi organizira oko tijela. Točnije, oko toga što se u tijelu zbiva. U neurozi je svijet organiziran oko namjere, žudnje našeg tijela prema drugoj osobi, prema drugom tijelu. Ne čudim se stoga što ljudi na simboličkoj razini organizacije, u psihozi, uvijek zaziru od tijela, nastoje zaobići ljudsko tijelo. Nije mi poznata religija u kojoj se tijelo afirmira. Uvijek ga se potiskuje i skriva. Tijelo je smetnja jer ograničava, odnosno ruši fantaziju stopljenosti djeteta i majke. Iako se u neurozi neki dijelovi osobnosti potiskuju, ipak je sačuvan doživljaj sebstva kao cjelovitog tijela. Moje tijelo je sada manje ili više, ipak odvojeno od tijela drugoga. Nekoliko riječi o borderline. Borderline je razina organizacije iskustva između psihoze i neuroze. Drugim riječima, ovdje se osoba ne može uhvatiti niti za nerealne, simboličke, psihotične objekte, niti za realne, žive ljude. Osoba nije u imaginarnom, nije luda, ali nije ni u realnom. To je život bez čvrstog oslanca, bez halucinantnog, imaginarnog oslanca, ali i bez ljudskog, živog oslanca. Kako ne postoji nikakva jezgra organizacije, iskustava, osoba je u trajnom stanju fragmentacije, u trajnom stanju raspada. Osoba to stanje raspada može doživjeti na različite načine. To su često izljevi bijesa, izmjena euforije i depresije, idealizacija i obezvrjeđivanje, strah i tjeskoba. Sve ono što zovemo psihološki simptomi. Važno je naglasiti kako na spomenute simptome ne treba gledati kao na izvor problema. Ne treba ih ni pokušati liječiti, čak ni dijagnosticirati. Sve su to posljedice nedostatka čvrstog uporišta, atraktora, self-objekta. Liječiti simptom terapijom isto je kao i liječiti glad sugestijom. Dakle, nije moguće. Gladnu osobu treba nahraniti. Po Kohutu, tek pojavom empatije, tog glavnog atraktora i ljepila za dijelove psihe, simptomi nestaju. Nekoliko riječi o psihoterapiji. Kako ćemo pomoći osobi koja ima problema, koja pati, jer se neprestano raspada, koja se nema za što ili za koga uhvatiti. Moramo vjerovati da je i ona nekada davno imala iskustvo empatije i razumijevanja, a koje je traumatično prekinuto negdje u djetinjstvu. Vjerujemo kako je to iskustvo sada potisnuto, ali još uvijek postoji, zakopano negdje u nesvjesnom. Iz nesvjesnog u svjesno može ga vratiti jedino susret sa osobom koja razumije ili barem nastoji razumjeti. U susretu sa empatijom i brigom druge osobe iz nesvjesnog pomalo izranja sjećanje na ljude iz našeg djetinjstva koji su davali razumijevanje i brigu. Možda je to bila baka, možda ujak, možda susjed ili nastavnik u školi. Tako se pomalo gradi novi atraktor, jezgra osobnosti ili self-objekt koji ima snagu povezati fragmente u cjelinu. Tako će iz nesvjesnog izroniti u početku veoma stidljivo i skromno sve ono što je ostalo skriveno kroz sve ove godine.
a to je pravo sljepstvo. Ono koje se organizira kroz živo tijelo i koje se održava odnosima sa živim ljudima, koje se može osjetiti i dotaknuti. Na kraju, naglasio bih kako je posve svejedno zvali mi takvu terapiju psihologija sljepstva, fenomenološko-egzistencijalistička psihoterapija, ili možda tečaj plesa ili planinarsko društvo. Ono što liječi ili ono što lijepi uvijek je susret i druženje, empatija i briga. Doviđenja i hvala na pažnji.